Novo kreditno zaduženje grada Dubrovnika u vremenima krize i onako već prevelike kreditne zaduženosti cijeli je tjedan glavna tema u javnom prostoru. Nitko do sada nije zadužio grad više nego Mato Franković. Donosimo reakcije oporbe i građana našeg grada. Ovršena je tvrtka Razvoj Golf koja je prema ovrsi dužna bez odgađanja predati tvrđavu Imperial na Srđu gradu Dubrovniku. Oporba jedinstvena. Oglasio se Razvoj Golf i grad Dubrovnik. Ogorčeni stanovnici Komolca na nogama. Iz grada im poručuju kako nemaju novca za nogostup, a paralelno im obećavaju gradnju bočarske dvorane od 12 milijuna kuna. Jesu li gradu ljudski životi manje vrijedni od boča? Ma čekajte malo. Nema se para. Ja razumijem i ne mislim da me lažete. Gradonačelniče i uprava grada Dubrovnika kad rečete da nema para. Ja to razumijem, ali čitajući sinoć, mislim ja, moja čer, svi susjedi smo reagirali, čuli smo se svi, komentirali smo to, zaista sam bez riječi. Gradska uprava odbija zahtjeve Lopuđana da se u akcijskom timu čuje njihov glas. Na Lopudu održan zbor građana oko tornja visokog 36 metara. Predstavnici akcijskog tima krenuli s osobnim napadima na protivnike tornja. Znam šta mislim o tome. Mislim da umjesto da se bavi rješavanju problema, da svoju kompetenciju koriste za rješavanju gdje ćemo staviti taj toranj, oni se bave prljavim poslovima. Dobar večer, poštovani gledatelji, pratite tjednik Dubrovačke televizije. Novo kreditno zaduženje grada Dubrovnika u vremenima krize i onako već prevelike kreditne zaduženosti cijeli je tjedan glavna tema u javnom prostoru. Grad Dubrovnik do sada je prezadužen za skoro vrtoglavih 400 milijuna kuna. Mato Franković je gradonačelnik koji je najviše grad preopteretio kreditima. U svom prethodnom mandatu zadužio je građane grada Dubrovnika dvostruko više nego njegovi prethodnici Dubravka Šuica i Andro Vlahušić. Još u siječnju prošle godine Dubrovački portal objavio je analizu koja gradska vlast je najviše digla kredita, a rekorder je upravo HDZ-ova vlast na čelu s Matom Frankovićem. Grad se inače više nije smio zaduživati jer je probijena granica, pa je upravo zbog toga sve šokirala vijest o novom kreditnom zaduženju od vrtoglavih 14 milijuna kuna kako bi se modernizirala javna rasvjeta, a gradsko vijeće će na nadolazi sjednici upravo zbog ovog novog kredita morati rebalansirati i ovogodišnji proračun. Ususret sjednici gradskog vijeća oporba neguduje zbog novog kredita. Nezavisni vijećnik Andro Vlahušić, koji je bio najveći kritičar Frankovićevih kreditnih zaduženja, ovaj novi kredit podržava. Podizanjem novog kredita od 14 milijuna kuna za modernizaciju javne rasvjete, dozvoljena granica zaduženosti od 23% skočila je na čak 30,45%. No, kako to obično ide, gradonačelnik Mato Franković pred našim je kamerama istaknuo kako u novom višemilijunskom zaduženju zapravo vidi spas, pa se krenuo hvaliti kako je sve samo korak bliže ka štednji. Ne sve je danas reagirala i oporba koja će na sljedećoj sjednici gradskog vijeća odlučivati o Frankovićevom potezu. Pa evo, ja već dvije godine govorim da ne možemo ovako dalje. Moram stvarno priznati da sam šokiran s ovim novim zaduženjem. Dakle, više nije 23%, nego je sada 30,45% i trenutno je grad Dubrovnik po zaduženjima, jamstvima i suglasnostima izložen 458 milijuna ili sada sa ovim novim kreditom 472 milijuna. Što ako recimo usporedimo to sa Zagrebom, to isto kao da je Zagreb dužan 16 milijardi kuna. Đuro Capor iz redova Srđevaca ističe kako zabrinjava činjenica da gradonačelnika pak ništa ne zabrinjava. Novo kreditno zaduženje nas čudi jer nam nije jasno uopće kako je moglo doći do odobravanja novog kredita, jer iz onih obrazloženja nismo uspjeli pročitati da se radi o zaduženju radi ispunjavanja onog nužnog dijela financiranja nekog evropskog kredita. Ovdje se radi o internom, unutar hrvatskom kreditu Hrvatske banke za obnovu i razvoj. Da je grad dotaknuo krajnju granicu nakon koje nema nastavka, potvrđuje i nezavisni Andro Vlahušić. To je enormna zaduženost i mi nismo u stanju se više zadužiti za ništa, osim za ono što zakon dozvoljava. On dozvoljava za zaduženje za evropske projekte i zaduženje za energetsku učinkovitost. Ako znamo da su kreditno zaduženje pred 5 godina bilo 75 milijuna kuna, mislim da su to stvarno ogromne brojke koje su nastale i zbog objektivnih razloga pandemije, ali i zbog toga što smo mislili da će uvijek biti dobro pa se trošili na stvari koje nisu nužne.
Često se gradonačelnik hvali uspješnim privlačenjem sredstava iz europskih fondova, pa Capor dodaje kako je siguran da se energetska učinkovitost i rasvjeta mogla financirati upravo na taj način, a ne novim zaduživanjem koje se pravda nekom vrstom štednje. Ono gdje bi gradonačelnik trebao pokušati štedjeti je broj zaposlenika koji buja, situacija da imamo više pročelnika ili da stari pročelnici i dalje ostaju zaposlenici grada ili da čak imamo javne tvrtke sa više direktora. E tu se grad Dubrovnik treba iskazati kao pažljivi upravljač javnim novcem, a ne težiti da se broj zaposlenika na koncu Frankovićevog mandata popne na čak 300. Vlahušić cijelu priču pak vidi potpuno drukčije. Ovo je situacija apsolutno opravdana zato što ćemo od uštede ga isplatiti za 5 godina. Znači, ako se provede točno kao što piše u tome dijelu, ćemo mi samo iz uštede to vraćati. Znači, umjesto da plaćamo direktno potrošačima struje, mi ćemo to jednostavno vratiti nazad. Možda natječaj bude čak i manji od ovih 14 milijuna kuna, a vidit ćemo kako će se ići natječaj. On je samo sporan u tome što povećamo opći dio duga na stvarno ogromne razine, ja govorim 30,4% u ovom trenutku. Frankovićev sljedeći potez morat će prihvatiti većina vijećnika u gradskom vijeću, no ako je suditi prema podijeljenoj oporbi, odluka je neizvjesna. Sačekat ćemo naravno obrazloženja i pročelnika, ali i za sada ne vidim razloga zbog kojeg bi podržali ovu odluku. Pa hoću zato što sam i vodio to, znači sa svojim ljudima iz upravnog odjela smo začeli taj projekt, dio toga smo mijenjali, smo da grad Dubrovnik pređe kao jedan od većih gradova u Hrvatskoj ili srednje velikih gradova u Hrvatskoj u cijelosti na takav projekt, kako mi mogu biti protiv sebe? Pa naravno da neću, mi smo svaki put glasali protiv i novih kredita i njihovih proračuna, ali ne sumnjam da će točka proći. Dakle, sada je ovo jedini uvjet pod kojim je mogao proći novi kredit koji ne ulazi u onih famoznih 20% i baš sada u ovoj situaciji idemo u novi kredit. Mislim, stvarno su ludo. Pa se postavlja pitanje, smatraju li gradski vijećnici da je Franković možda zapravo štediša koji samo želi grad izbaviti iz sigurne propasti? Pa Matu Franković nije bio štedljiv sve ove godine. Da je bio štedljiv, očito bi drukčije izgledala bilanca u gradskom proračunu. Vrlo kratko, jasno ne smatram. A kako će završiti neizvjesna situacija oko novog višemilijunskog kredita grada Dubrovnika, saznaćemo već sljedeći tjedan na sjednici gradskog vijeća. A novo kreditno zaduženje aktualne HDZ-ove gradske vlasti komentirali su i građani. Ponovo radit pale koje su od 95. 3 puta mijenjane po gradu. Boja narančasta, pa boja bijela, pa pokriveno, pa otkriveno. Ili će potrošiti u što? To moramo naprijed znati. Pa ćemo podržati ili ne podržati. Nemam pojma, ne pratim to i ne mogu ništa pomoći. Niko ništa ne zna. Jer mislite da je to puno novca? Ne. Ne mislite? A ko će to vratiti? Niko. Vidiš ko je uzeo, onako će neko i vratiti. Ko zna se? Mi. Ko će drugi? Mi. Obični ljudi. Kako je rekao Tuđman, stokat sitnog zuba. Mislite da je to? Nažalost. 100%, ko će drugi vrati? Pa evo, smanjili se plaće ljudima i sve. Ne možemo ništa, tako kako je. Ja ne znam baš točno, nemam baš, ne pratim baš te stvari, ali ne znam kako kome. Vjerovatno nekima nije, a nekima je previše. Ovoga tjedna grad Dubrovnik je objavio, a time se gradonačelnik Mato Franković i javno pohvalio kako je ovršena tvrtka Razvoj Golf i kako su dužni bez odgađanja predati tvrđavu Imperial na Srđu gradu Dubrovniku. Iz Razvoj Golfa stigle su oštre poruke na račun dubrovačkog gradonačelnika, ali i grada Dubrovnika. Poručuju kako je sve pogrešno i nezakonito. Izjave Mata Frankovića u javnom prostoru nazivaju problematičnim i neodgovornim. Tvrtka Razvoj Golf tek je danas dobila odluku Općinskog suda u Dubrovniku prema kojoj tvrđavu Imperial moraju vratiti gradu Dubrovniku što prije. U odgovoru na upit Dubrovačkoj televiziji ističu kako do danas ništa službeno nisu dobili. Oštre poruke šalju prvome čovjeku grada, Matu Frankoviću.
Ovo je prva službena informacija da se protiv Razvoj golfa vodi ovršni postupak, naravno izuzevši jednostrane javne medijske objave od strane grada Dubrovnika u kojima je gradonačelnik očito preuzeo ulogu tužitelja i suda, s obzirom da je već unaprijed najavio donošenje odluke od strane suda u trenutku kada druga strana nije niti znala da se vodi sudski postupak, niti je bila u mogućnosti iznijeti svoje argumente. Takve izjave smatramo vrlo problematičnim i neodgovornim, s obzirom da dolaze od strane utjecajnog političara s očitim ciljem da se pokuša utjecati na odluke suda kao neovisnog tijela u trenutku kada sud uopće nije niti mogao čuti argumente druge strane, niti je druga strana znala da se vodi postupak protiv nje, a o čemu smo već obavijestili odgovarajuće hrvatske i međunarodne institucije. Razvoj golf će tako u žalbenom roku iznijeti svoje argumente putem žalbe u kojoj će iznijeti sve argumente zbog kojih smatra da je prijedlog grada Dubrovnika pogrešan i nezakonit. Prije dva dana Franković je poručio. Zapravo nadam se da će u ovom trenutku i tvrtka Razvoj golf odustati od bilo kakvih žalbi na ovo, jer je nesporno da je grad Dubrovnik kao davatelj koncesije imao pravo raskinuti navedeni ugovor i sukladno tome pravu je isto i napravio. Iz Razvoj golfa na ovu Frankovićevu izjavu nisu htjeli reagirati, ali su sa žaljenjem ukazali kako bi u interesu javnosti bilo da gradonačelnik, ukoliko je već odlučio javno komentirati sudske postupke, da upravo javnosti i građanima Dubrovnika pruži potpune i istinite informacije. Poručuju da tvrđava Imperial treba biti obnovljena, a kao glavnog krivca zašto nije, navode upravo grad Dubrovnik. Razvoj golf je napravio ogroman posao po pitanju ishođenja sve potrebne dokumentacije za obnovu i rekonstrukciju, ali nažalost grad Dubrovnik nije napravio svoj dio preuzetih obveza, zbog čega je tvrđava u ovakvom stanju. Razvoj golf smatra kako je odluka o raskidu ugovora o koncesiji koji je izglasalo Gradsko vijeće grada Dubrovnika retroaktivno, to jest 7 godina unatrag, nezakonita i suprotna ugovoru o koncesiji, ali i kako tvrde kontradiktorna radnjama i aktivnostima grada Dubrovnika. Navode između ostalog i kako su mirnim putem pokušali doći do rješenja koje bi bilo prihvatljivo za obje strane, ali nisu, bar tako tvrde, našli sugovornika s druge strane. Reakciju na ove navode tražili smo i od gradske uprave, objavit ćemo je čim je zaprimimo. A gradonačelnik Mato Franković pisanim putem reagirao je na jučerašnje navode Razvoj golfa. Naime, iz te tvrtke poručili su mu kako pokušava utjecati na sud i da su njegove izjave u javnosti problematične. Evo Frankovićevog kratkog odgovora. Nemam namjeru putem medija ulaziti u polemiku s odgovornim osobama tvrtke Razvoj golf. Siguran sam da će biti prilike u okviru samog postupka objasniti stajalište grada Dubrovnika u ovom predmetu, s obzirom na to da je tvrtka Razvoj golf pokrenula arbitražni postupak protiv grada Dubrovnika. Već godinama traje saga oko Razvoj golfa i grada Dubrovnika. Mijenjaju se vlasti i godine prolaze. Danas vijećnici ipak jedinstveni. Od Srđevaca do HDZ-a svi na jednoj strani i jedinstveni. Tvrđava Imperial pripada gradu. Ovoga tjedna grad Dubrovnik objavio je kako je društvo Razvoj golf ovršeno te bez odgađanja mora predati tvrđavu Imperial na Srđu gradu Dubrovniku. Iz društva su odgovorili kako će u žalbenom roku iznijeti argumente zbog kojih smatraju da je prijedlog grada nezakonit i pogrešan. Komentare o ovom prebacivanju lopte s jedne strane na drugu potražili smo od gradskih vijećnika. Pa ne vidim da je nešto gradonačelnik loše napravio, dakle ako je gradonačelnik, to jest grad Dubrovnik, dobio sudsku presudu, ona je pravomoćna, on je može komentirati. Ne vidim da je time niti bilo moguće, niti da su utjecali na bilo kakav ishod bilo čega. Kad grad Dubrovnik ne bi postupio onako kako treba postupio, onda bi grad Dubrovnik pokazao svoju neodgovornost. A ako u ovoj priči možemo govoriti o nečijoj neodgovornosti, onda je to svakako tvrtka Razvoj golf. Imali su dovoljno vremena, a ja vjerujem i mogućnosti, prema tome preuzete projekte trebali su privesti svrsi. Tvrđava Imperial od izrazite je povijesne važnosti za Dubrovnik i sve njegove žitelje, a za trenutno stanje tvrđave društvo Razvoj golf optužuje grad Dubrovnik i Mata Frankovića. Ja razumijem sad ogorčenost i te nekakve negativne strelice koje dolaze iz pravca tvrtke Razvoj golf, međutim
svi bi bili najsretniji da se oni nikad nisu ni pojavili na tom platovu. Srđniti je i najveća pogreška i šamarčina dubrovačkim braniteljima i uopće bila dodjela koncesije za uređenje i obnovu tvrđave Imperial u Muzej domovinskog rada upravo njima. Ma, mislim da je pogrešno s njihove strane, nezakonito s njihove strane. Gradsko vijeće donio odluku o raskidanju koncesije jer nisu ispunili uvjeti za koncesije. Sud je donio svoj pravolijek i ta tvrđava se napokon mora vratiti gradu i građanima, da se taj muzej domovinskog rata privede svrsi i napravljena kakva branitelj dubrovački zaslužuje. Vijećnica liste Srđe grad Petra Marčinko smatra kako se predstavnici društva Razvoj Golf predstavljaju kao ranjiva i obmanjena stranka kad sudske presude ne idu njima u prilog. Smatra kako je grad Dubrovnik s punim pravom pokrenuo ovršni postupak nakon što nisu ispunjene ugovorne obveze. Ono što bismo predložili čak jest i taj neki pokretanje zahtjeva za naknadu svih izgubljenih sredstava koje je grad Dubrovnik izgubio dok Golf Razvoj na neki način i potvrđen ovom presudom skvotira u vlasništvu grada Dubrovnika i u tvrđavi koja zapravo pripada svim građanima grada Dubrovnika. Čini se kako su vijećnici suglasni u podržavanju grada u ovrsi društva Razvoj Golf koje je najavilo nastavak borbe putem žalbe. Preostaje nam čekati kako bi vidjeli daljnji razvoj situacije ovog zapleta. Jedna od aktivnosti gradske uprave ovoga tjedna bio je i sastanak o projektima na području Komolca. Vladajući su ponovno obećavali ono što već obećavaju godinama i time izazvali bijes ogorčenih stanovnika Komolca. Milijuna za bočarske dvorane se ima, a za jedan običan nogostup se nema, poručuju naši hrabri sugrađani koji su istupili za kamere DUTV-a. Ogorčeni stanovnici Komolca na nogama. Unatoč brojnim apelima i vapajima da se pronađe rješenje koje će prekinuti svakodnevnu strepnju, koja iz dana u dan prerasta u borbu za život pri samom izlasku iz kuće, rješenja već godinama ni na vidiku. Stanovnici su po ovom pitanju više puta kontaktirali nadležna tijela kao i Dubrovačku gradsku upravu, no jedini odgovor koji su dobili bio je da se nema novaca. Da, novaca se uistinu nema. Grad se zadužuje preko već postojećih astronomskih dugova, stari se ne otplaćuju, a stanovnici Komolca takav bi odgovor i prihvatili da na službenoj stranici grada Dubrovnika nije osvanula obavijest o novim projektima na području Komolca, koji uključuju i izradu bočarske dvorane vrijedne preko 12 milijuna kuna. Zadnji put kad sam molila i zvala gradski kotar i ured za saobraćaj u gradu Dubrovniku je bilo možda prije 10 dana kad mi je iz gradskog kotara rečeno da su već bezbroj mailova uputili. Ja sam onda molila da još jedan mail upute nakon što sam ja razgovarala sa tim uredom. Dakle, mi zaista bez pretjerivanja ne možemo izaći svoje kuće, a da nam to nije opasno po život. Ni ja, ni moja djeca, ni mala beba koju sad imamo, ni pas kojega imamo. Niko ne može sam ići. Znači, jedan mora ići preko puta da reče da dolazi auto s jedne strane, s druge strane, onda zaboraviš da ima ovdje još jedna mala cesta s koje dolaze auti. Dakle, ovo je zaista horror. Ipak, ističe Pače Sentović, nije problem u novim projektima koje i sama pozdravlja, već u činjenici da se ne poznaju prioriteti. Ja sam oduševljena vrtićom, bočarskim domom, sportsko-rekreativnim aktivnostima za ovaj mali Komolac, ono stvarno. Ja ne znam kad se ti ljudi imaju vremena družit, igra boča s maskama na udaljenosti od 2 metra, sad u ovom momentu o tome govorit, a ljudi svaki dan se bore za svoj život. Dodaje i kako je svjesna kako grad nije u blistavoj financijskoj situaciji, pa upravo zbog toga šalje poruku prvom čovjeku grada. Ma čekajte malo, nema se para, ja razumijem i ne mislim da me lažete, gradonačelniče i uprava grada Dubrovnika, kad rečete da nema para. Ja to razumijem, ali čitajući sinoć, mislim ja, moja čer, svi susjedi smo reagirali, čuli smo se svi, komentirali smo to, zaista sam bez riječi. Isto mišljenje dijeli i Anita Gudelj, stanovnica Komolca, čije dijete upravo zbog istog problema prije nekoliko godina udarilo auto. Ja sam postavila pitanje na Facebooku koliko vrijede onda životi naše djece, jer osobno moga sina je udarilo auto prije nekoliko godina. To nikome ne bi poželila. Taj strah i dan danas, on je dječak od 14 godina i on kad prelazi cestu, ja ga svako jutro zovem, sine, javi mi se si prešao cestu, jel nisi, jer u 7:30 ujutro, to je tolika kolona auta iz Mukošice, naravno, svaki ide za svojim poslom, žure ljudi na posao. Niko ne staje našoj djeci da pređu put sigurno da idu na autobus. Odgovorni pak na apele prebacuju lopticu odgovornosti.
Pa kažu to je Hrvatske ceste, pa Hrvatske ceste kažu to nije njihov, to je lokalna cesta, pa lokalna cesta kaže da ne mogu tu napraviti jer treba određeni kolnik i sve to sam. Mislim, laički gledajući, znači mora biti pristojni uvjeti za život. Gudelj dodaje kako je se često dok čeka pravo vrijeme za pretrčavanje ceste do svoje kuće, obrate jahtaši koji iz marine pokušavaju preći na drugu stranu. Pa samo pitam da nekoga od jahtaša udari auto, kakav bi tek onda tužbe čekale. Onda bi se možda nešto reagiralo. Znači, zašto? Jesmo mi neka crna rupa ovdje? Ko građani drugog reda? Ne razumijem. Znači, ja osobno sama, evo sad ću na posao, pravim prekršaj. Znači, kako ću ja tu preći cestu? Preletiti? Istu sudbinu dijeli i Vanja Škero, majka troje djece čija je sigurnost svakodnevno ugrožena. Ne osjećam se sigurno, imam troje djece koji svakodnevno idu u grad ili na sport i mislim da nije sigurnost je upitna njihova. Pa mislim da bi odgovorne osobe grada trebale preuzeti odgovornost za takve stvari. Pa stanovnici šalju jasnu poruku odgovornima. Nismo vjerojatno veliki broj glasača, ali molimo zaista da nam pomognete da se živi, a ne da pravite bočarski dom, ne bi da imamo reprezentaciju u bočanju. Samo nek se svi stave na naše mjesto, kako bi njima bilo živjeti ovdje i za svako jutro strepe kako njihova djeca prelaze ulicu. Nažalost, obećanja su snažna samo onoliko koliko i osoba koja ih daje, pa stanovnicima Komolca preostaje samo nadati se da će odgovorni u moru obećanja realizirati bar jedno rješenje koje će prekinuti svakodnevnu strepnju iz koje više ne vide izlaz. Za građane nema mjesta u akcijskom timu za 36 metara visok toranj na Lopudu. Kako bi malo ipak približili cijelu situaciju Lopuđanima na tom otoku, jučer je održan zbor građana. Bilo je burno i malo toga je riješeno. Gradska uprava i odašiljači veze nastavljaju po svom. Ponovno frcaju iskre oko 36 metara visokog odašiljača na otoku Lopudu, nakon što je Dubrovačka gradska uprava odbila zahtjev Lopuđana da se broj njihovih članova u akcijskom timu izjednači s brojem članova gradske uprave i članova tvrtke odašiljači i veze, pod izlikom da je predstavnik Lopuda u tom timu legitimno izabran predsjednik mjesnog odbora Martin Crvelin, na Lopudu je konačno održan i mjesni zbor građana. Uz Lopuđane je stao komunikacijski stručnjak Marko Nožica, inače porijekom s Lopuda, koji je istaknuo kako je sastanak imao dva cilja. Prvenstveno kako bi stanovnici Lopuda došli do zajedničkog zaključka o rješenju koje smatraju adekvatnim, a zatim i kako bi čuli prijedlog predstavnika tvrtke odašiljači i veze koji je također prisustvovao sastanku. Nažalost, njihov prijedlog je išao u smjeru da se toranj maskira u neku biljku, što je nama apsolutno neprihvatljivo, mi smo to odbili. I stav mještana Lopuda je da mi nismo protiv odašiljača. To je svakako, mi nismo protiv odašiljača, mi smo samo protiv odašiljača na mjestu koji ugrožava kulturne baštine i našu prekrasnu vizuru. Sve je išlo svojim tijekom do trenutka u kojem je, kako navodi Nožica, u manjku argumenata predstavnik tvrtke odašiljači i veze počeo vješto udarati ispod pojasa. Pa gledajte, u jednom trenutku kad sam spomenuo da odašiljači i veze u zadnjih 4 godine su imali dobit približno 200 milijuna kuna, savjetnik uprave odašiljače veze se okrenuo i rekao da je malo pogledao financijske rezultate mojih firmi i da ima vrlo impresivnu dobit. Na prvo to zvuči kao kompliment, ali kad se malo slegne ta poruka, dođete do zaključka da se odašiljači veze bave financijskim stanjem članova inicijative, što je apsolutno neprihvatljivo. Međutim, zanimljiva je i činjenica da, kako dodaje Nožica, savjetnik uprave odašiljača i veza koji je osobno i bio na sastanku, nema ovlasti za provjeravanje financija. To ja ne znam ni jednu suvremenu državu gdje bi bilo prihvatljivo da jedna državna firma daje nalog, jer savjetnik uprave nema ovlasti da sam odlučuje šta će raditi. Znači, on je očito radio po nečijem nalogu da istraži financijsko stanje članova inicijative. Ja ne znam nijednu državu gdje bi to bilo prihvatljivo. Koji je pravi povod takvog istupanja predstavnika renomirane državne tvrtke, teško je nagađati, no Nožica ima odgovor. Znam šta mislim o tome. Mislim da umjesto da se bavi rješavanju problema, da svoju kompetenciju koriste za rješavanju gdje ćemo staviti taj toranj, oni se bave prljavim poslovima.
pa se postavlja pitanje želi li se takvim, kako ih naziva Nožica, prljavim poslovima, pokušati degradirati njega osobno i prikazati ga u lošem svjetlu, a sve kako bi prestao raditi pritisak u korist Lopuđana i onoga što im pripada. To je profulan koncept. Svi članovi inicijative su časni ljudi, ljudi koji su, evo, mislim, ja sam u poduzetništvu 20 godina, ja imam radnog staža u tuđoj firmi 6 mjeseci, tako da, ja sam rekao gospodinu, savjetniku uprave, trebali ste me googlat prije nego što ste ovakve gluposti izjavili, ali ovo nema smisla. Tako da je moguće da oni imaju neku namjeru da nađu nešto što bi moglo nas diskreditirati, ali... Gledajte, reakcija mještana na njegovu izjavu je bilo da su se počeli smijati, tako da je svima jasno da je to suluda taktika. Ipak, Nožica u konačnici vrlo jasan, odlučan, ali i siguran u ishod. Ovako, odašiljači i veze, što se može zaključiti samog imena, se bave odašiljačima. Znači, oni imaju kompetenciju da nađu rješenje da se daje odašiljač premjesti negdje ili da se napravi dva manja. Ukoliko sadašnja garnitura to ne zna ili ne želi, mi očekujemo da će doći na njihova mjesta ljudi koji to mogu izvršiti. Ja sam uvjeren u ishod ove cijele situacije. Taj odašiljač će se ili premjestiti ili će se ići sa dva manja. Samo je pitanje vremena i ko će biti taj koji će naći adekvatno rješenje. Hoće li odašiljači i veze poslušati apel stanovnika Lopuda i potruditi se napraviti korak koji im u konačnici i stoji u opisu posla, ili će pak stanovnici Lopuda ponovno morati tražiti drugu nit vodilju za spas iz ovog problema, predstoji tek vidjeti u danima pred nama. Nakon što smo izvijestili kako je konačno stigla potrebna suglasnost i dokumentacija za realizaciju dugo najavljivanog projekta privremenog pješačkog prijelaza na Nuncijati, stanovnik tog gradskog naselja Toni Đerek pozdravlja ovu vijest. Ipak, poručuje, stanovnici Nuncijate se bore i s brojnim drugim problemima. Obećanje ludom radovanje. Tako je donedavno zvučala privremena realizacija pješačkog prijelaza na Nuncijati. Ipak, posljednjih dana nazire se svjetlo na kraju tunela. Nakon brojnih apela stanovnika Nuncijate i isto toliko obećanja gradonačelnika Mata Frankovića, konačno je stigla sva potrebna suglasnost i dokumentacija. Da, stigla je suglasnost, jučer je stigla suglasnost, idući tjedan ću imati sastanak sa gospodom iz Hrvatskih cesta koji su već prethodno dali sve potrebne suglasnosti na to da su spremni financirati navedeno i očekujem da će vrlo skoro započeti se sa radovima, ali što se tiče onog administrativnog dijela, onog dijela koje je grad Dubrovnik trebao ispoštovati, dakle mi smo sada sve potrebne suglasnosti dobile i od MUP-a i od resornog ministarstva sa izrađenim svim studijama i analizama, dakle sve imamo. Stanovnik Nuncijate Toni Đerek pozdravlja ovakvu odluku u nadi da neće ostati tek slovo na papiru. Ako je grad dobio suglasnost ministarstva prometa, znači da je otklonio sve nedostatke koje je ministarstvo uočilo i samim s time se stekli uvjeti da izda suglasnost. Suglasnost policije koja je već, koliko znamo, grad je ima, znači kompletna dokumentacija je završena i sad su na redu Hrvatske ceste da krenu u realizaciju ovoga projekta. A s obzirom da je, kako je naveo gradonačelnik, sastanak sa Hrvatskim cestama dogovoren već za sljedeći tjedan, Đerek se nada da je ovo konačno kraj iščekivanjima. Pa mi se nadamo sad kad je završena, znači prošlo je 6 mjeseci od kad je na gradskom vijeću gradonačelnik izjavio da postoji više rješenja za privremeni pješački prijelaz, evo do danas, znači nadamo se da je to, da je to sad... onaj novi moment kada Hrvatske ceste trebaju krenuti sa realizacijom projekta. Ipak, postavlja se pitanje, treba li izjavu da će realizacija krenuti vrlo brzo uzeti s dozom opreza? Pa ja se nadam da neće tako dugo, na godinu dvije, pa kroz mjesec dana, evo, moja neka bi bila želja, vjerovatno i svih, da to se sad ne otegne na sljedećih 6 mjeseci pripremnih nekih radova i ne znam nima što, nego da ako imaju sve sad do cesta, kako će oni to izvoditi, ali ja se nadam da to neće ići u neki beskraj. Predugo priča oko ceste na Nuncijati traje da bi se stanovnike i dalje obmanjivalo i bacalo u drugi plan. Pa o rekonstrukciji kompletnoj magistrale govori se sigurno jedno 20-30 godina, a što se tiče ovako u zadnje vrijeme intenziteta sigurno
Pa jedno dobrih 3-4 godine da mi već ponavljamo da bi trebalo nešto napraviti gore za sigurnost od pješačkog prijelaza, od kompletnog osvjetljenja, tako da evo, stvarno se to nekako rastegnulo, ali nekako vidimo neki pomak da se evo, u 6 mjeseci uspjelo riješiti papirologija i da je cilj na jako blizu. Unatoč novom pozitivnom koraku ka realizaciji, Đerek smatra da rješenje još dugo ne bi došlo da su se oslanjali samo na gradsku upravu. Pa sigurno da je istupanje građana vezano za problematiku nažalost došlo jedno od rješenja, jer ovako ako samo pustite, mislim da ne bi bilo ovako brzo riješeno kao što je sada. Ipak nije pješački prijelaz jedino što ugrožava život stanovnika Nuncijate. Slušajte, problemi su od, znači, još nemamo taj primjerni pješački prijelaz, osvjetljenje magistrale, vraćanje linije 3A, tako da sve su to neki nedostaci. Još jedan pješački prijelaz, sad će reći ljudi da sam, da nemamo kraja zahtjevima, ali iza hotela Adrije isto treba biti jedan pješački prijelaz. S time bi se poklo da svako autobusno stajalište od linije broj 3 ima pješački prijelaz za prijeć magistralu i s time bi se stvarno podigla sigurnost na magistrali. Hoće li vladajući napokon pokazati da Nuncijata nije samo još jedno od zaboravljenih naselja, već mjesto gdje žive brojne mlade obitelji, pokazat će se vrlo brzo. Hvala vam na pažnji, pratili ste Tjednik. Sutra smo s vama u Dnevniku od 18 sati, a idući Tjednik je na programu u nedjelju u 18. Do tada, srdačan pozdrav!